Naime, danas je jedna od točaka na sjednici Gradske skupštine i studija izvodljivosti za Zagrebački centar za gospodarenje otpadom. Znamo da je zakonom grad Zagreb obavezan graditi taj centar, no međutim ono na što može utjecati je svakako tehnologija koja će tamo obrađivati otpad. Između ostalih tehnologija koje se tamo planiraju, razmatraju se za miješani otpad isključivo pogoni koji pripremaju otpad za spaljivanje. Spaljivanje je bilo u energanama, cementarama, termoelektranama ili drugim industrijskim postrojenjima. Spaljivanje otpada bilo koje vrste dokazano je štetno i financijski je iznimno skupo. Mi se tome protivimo dugi niz godina zajedno sa drugim partnerskim organizacijama diljem Hrvatske i šire u inozemstvu. Postoje puno bolja rješenja za zbrinjavanje i miješanog otpada. To su prvenstveno pogoni koji visoko učinkovito sortiraju miješani otpad, dakle iz njega maksimalno izvlače sirovine za reciklažu, a krajnji produkt stabiliziraju kako bi se mogao koristiti bilo u građevinskoj industriji ili odložiti krajnji minimum na odlagalište biološki neaktivne mase. Dakle, to je rješenje prema kojem ide niz gradova diljem Europe, koji su, primjerice, neki od njih i gradili ove pogone koje grad Zagreb danas razmatra, tako da smatramo da ne smijemo ponavljati tuđe greške, već je sada prilika da biramo bolja rješenja. Ta rješenja se mogu implementirati u istom roku kao i ova rješenja koja se ovdje razmatraju, tako da u svakom slučaju Europska unija ne potiče više spaljivanje otpada, već 2021. godine Europska unija je odustala od davanja subvencija za spaljivanje. Isto tako, donesena je odluka na razini Europske unije da će se emisije od spaljivanja otpada uskoro početi naplaćivati, dakle visokim porezima, što ova studija uopće ne razmatra. Dakle, smatramo da je ova studija iznimno manjkava, da je potrebno doraditi prije javne rasprave o planu gospodarenja otpadom i taj plan ne bi smio definirati ovakve tehnologije koje pripremaju otpad za spaljivanje, već isključivo tehnologije koje idu ka tome da se otpad maksimalno reciklira, da se maksimalno smanjuje i da se krajnji minimum tek onda odlaže na odlagalište i inertne mase.